ti opasan buk. To sigurno odvratila je svinja. Ali, zar ne bi mogao biti veliki opasan negdje drugdje? Opak neki ide da piše svoje ime. I da ne piše za svoje ime. Čekajte, malo se mijenjate, dečki. Hajde. Da, evo vas, molim vas, mijenjate. Aplikacija koja je za Google. Kako se zove aplikacija? Upišeš Fantastic Flying Books app. Came to the last page in this book. To treba ih pofarbati. Nismo mogućili se ih snijeti sve na jedan kraj, malo ostamo, malo smo ovdje, malo ondje. Knjižičari koji ovdje rade jako dobro znaju gdje se koja knjiga nalazi. Kako vam se sviđa ovogodišnja noć knjige i kako ste zadovoljni akcijama koje smo priredili za vas? Pa evo, iskreno, tek sam sada u knjižnici pročitala što se zapravo događa, ali jako mi se sviđa da sam znala prije, vjerojatno bi došli suprug i ja razgledali tu cjelokupnu zgradu i razgledali dolje sve knjige, a i sviđa mi se što nudite ove besplatne knjige na trajnu posudu. Horizontom naše svijesti, koje radosno kliče haleluja, metamorfozi svjetlosti vječnog mraka, koje nas obavija pod hladnim mramorom porušenog samostana. Dođe.
Dobar dan, gospodine Čita. Možete li nam reći kako ste zadovoljni ovogodišnjim programom za Noć knjige koje nudimo u Gradskoj knjižnici?